No. Kad nas uzate ovdje najbolje. Njega mali. Ja sam završila ovdje. Jebće se, nisam uhvatio. Jebi se. Da li bi išao na čas raditi? Čekaj, staj! A pedi, staj! Ajde, ja, ajde! Samo mladio. Kavaj ujto! Biteri raspusti. Pa i ponekad se to sve. Sad je to sudbina i ko se stali, rekla god se uvijek se zali, uvijek se završi. Nekovo naših pesama. Sve spotivnosti, veliko srce. I kad se ajde! Gore od Ajačke do Italije, kako se smemo, uvijek se dalije, uvijek se završi. Nekovo naših pesama. Živi slavim još godina to, daje se sreći. Gledaj, gledaj. S kim pričaš, Igore? Yes! Koliko bilo mi žlako, ju. Dima!
TT-44 Jackass Crew, ili stvari deo u Hayetu. U Hayetu. Ajde, ne! Ajde bre! Hello. U Hayetu, kao što rekao. Otišo je, svako valja, neki vani, a neki ka nebo. Ostala je samo fukara i raja i mi s njima. A kako bi bilo da stavim jednu nogu na monitor? Otišo je, jel bolje sad? Jeste li nekad vidjeli nekog pevača kako taka fora? A jeste li nekad vidjeli pjevača koji drži dvije noge